Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu epizodu Zicera. Pratili smo prvenstveni nastup nogometnog kluba Samobor, pričali smo s osvajačicama županijskog natjecanja iz rukometa za djevojčice 5. i 6. razreda, prisustvovali smo dodjeli nagrada za sportaše godine Krapinsko-zagorske županije, te ususret utrci posjetili motokros stazu na Pepačevom bregu. Ostanite s nama! Nogometaši Samobora sigurno su prebrodili gostovanje Save iz Rugvice na njihovom terenu. Pobjedom rezultatom 3:1 zadržali su vodeću poziciju na prvenstvenoj tablici 4. Hrvatske nogometne lige Središte skupine B. Na kišom natopljenom terenu u Samoboru bolje se snašao domaćin koji je poveo već u 10. minuti nakon dosuđenog 11-terca zbog igranja rukom gostujućeg igrača u 16-tercu. Jurica Brdek pristupio je izvođenju najstrože kazne. Njegov udarac brani golman Marko Karas, ali nakon odbijanca loptu ipak posprema u mrežu. Rugvičani poravnavaju u 28. minuti kad je Antonio Kelić pobjegao obrani domaćih i progurao loptu pored vratara Štefkovića. U 51. minuti ponovno se ukazao Jurica Brdek, koji je lijepim pogotkom vratio prednost Samoboru. 6 minuta kasnije Željko Štulec se dobro snašao u 16-tercu gostiju i potvrdio pobjedu Samoboraca za konačnih 3:1. Mislim da je u ovom momentu najbitnije da smo osvojili 3 boda, da idemo dalje, da držimo tu razliku u bodovno što se tiče prvog mjesta. Već smo mislimo krenuti prema Topuskom, danas smo odradili taj dio, mislim da je drugo poluvrijeme bilo puno bolje, sadržajnije. Napravili smo jedan kick, dosta težak teren, opet nam se poklopilo da Mohač je dobio temperaturu i male rotacije su bile u zadnjem redu i malo nas se i taj dio i osvijetlo, čim nismo kompletni, čim nas nije onih 11 udarnih, imamo određenih problema, ali nadam se da će biti kroz daljnje utakmice puno bolje i da će se nastaviti ovaj niz. Jurica Brdek s 2 nova pogotka učvrstio se na vodećem mjestu liste strilaca 4. Hrvatske nogometne lige Središte skupine B. Moram biti zadovoljan, naravno, sa 20 golova, blago bi da nisam zadovoljan, ali uvijek treba ima još stvari koje se daju popraviti. Mogli bi biti najbolji strilac lige? Ali ja se nadam da bi. Pa evo, Jurica Brdek je ono što je nam u principu treba, bio malo samo zatajan, možda onih prva 2-3 kola, ali vraća se ono staro što i svi očekujemo od njega, to su golovi. Majstorno, evo, danas odigrao. Trener Bašić otkrio je koga vidi kao najveće konkurenta za titulu, te svoje dojmove o dosadašnjem tijeku sezone. Iza nas je Sava Strmec koja se počela ponovo buditi. Napravili su u onih prva 4 kola dosta velike kikseve. Od 12 mogućih bodova osvojili su samo 1 bod i to smo mi iskoristili ne u punoj mjeri. Ali s obzirom da smo bili u minusu 3 boda jesena, sad smo na +2 ispred njih. Mislim da će se tu lomiti između njih i nas. Moslavina u velikom naletu, to je evidentno. Je 10 bodova iza nas, moramo biti oprezni što se tiče nje. Tu je GNK Sveta Nedelja, nisu na razini od jesena. Evo i danas su izgubili u Banovcu dole od zadnje ekipe, ne znam što se događa. Mislim da će se lomiti otprilike iz ove tu nekako 2-3 ekipe, mi Strmec, mislim da će se Moslavina priključiti tu. Iako su bodovno dosta dalje. Upravo se vas često sjetim, na početku sam vas pitao, onda ste rekli Moslavina će biti, pa je nekako loše sve to krenulo, međutim ona se vraća. Je, jesenas, ja sam odmah rekao da su oni favoriti, činjenica da nisu jesenas onako najbolje startali kako smo svi očekivali, pojačali se u ovom proljetnom dijelu i mislim da čak u ovih 5-6 kola nisu izgubili ni jednu utakmicu. Znači, radi se o dobroj ekipi, moramo biti oprezni, ali nadam se na kraju da ću ipak biti biti. Prije 14 dana ste pohvalili Debogović, odnosno 3 tjedna kad je bio ovdje sa Surtlom, podnio je ostavku.
otišao iz kluba i vidimo da će se na kraju sutra boriti za opstanak u ligi. Pa ne vjerujem, ja mislim da mene sutra jako ugodno iznenadila što se tiče i same igre protiv nas ovdje, mi smo dobili tu 1-0, jako dobri su bili, evo došao je moj kolega i prijatelj Vlado Tuvek i ja vjerujem da će nastaviti tamo gdje je Davor Debogović stao i mislim da po ono što sam ja vidio da sutra ne bi trebalo doći u taj dio i u opasnu zonu. Sava Strmec, od početka smo znali da se pojačava, Sveta nedjelja znamo svi za Svetu nedjelju da imaju financije dobre, tako da očekivano. Kad čujem da je Sveta nedjelja izgubila od Banovca, što nam isto puno pomaže, sutra igra Sava Strmec, vidjet ćemo, mi uvijek gledamo sebe, uvijek idemo na 3 boda i nadamo se da ćemo je zdržati do kraja. Podsjetimo, Samobor koji sljedeće kolo putuje u Topus koji ima 48 bodova, a prate ga Sava Strmec sa 46, Tigari Svete nedjelje sa 39, Moslavina ima 38, a Zelina je nakon serije loših rezultata na 36 bodova. Pušćanke su u finalu međužupanijskog natjecanja u rukometu pobijedile Zelinu. Ogroman je to uspjeh za učenice 5. i 6. razreda osnovne škole Pušća, koje će tako Zagrebačku županiju predstavljati na državnom natjecanju. Učenice 5. i 6. razreda osnovne škole Pušća imaju razlog za veselje. Naime, na županijskom natjecanju u rukometu u finalu su pobijedile vršnjakinje iz Zeline. Baš me veseli, a ništa, idemo dalje, idemo osvojiti to državno prvenstvo, idemo pokazati da Pušćani uvijek su imali smisla za sport. Nije mala stvar pobijediti na međužupanijskom natjecanju u konkurenciji vršnjakinja iz velikih gradova, na primjer Velike Gorice. Kako se osjećate? Odlično. Koliko nam je srce? Veliko! Djevojke namjerno možemo nazvati rukometašicama Pušće, jer jedna je zamisao o osnivanju ženskoga rukometnog kluba propala, ali nikad nije prestala tinjati. Stoga je vrlo moguće da će Pušća u doglednom vremenu dobiti rukometni klub. Veliki uspjeh je to, zahvaljujući samo curama i njihovoj upornosti, što su zapravo 4 rukometašice imamo, ostalo smo skrpali s odbojkašicama. Idemo dalje, idemo u polu završnicu. Znači, prvi smo u županiji, prvi smo tu, znači 11 škola Zaprešićkog kraja, znači, tu smo bili prvi, sada smo otišli, znači, stepenicu dalje i tu stepenicu došli smo na vrh. U finalu smo pobijedili Zelinu. Zelinu, Sveti Ivan Zelinu, Dragutin Domjanić, pobijedili smo i Goricu, tako da smo, evo, bilo je jako dobar rukomet, bio je fight, onako baš rukometni, tako da evo, baš sam ponosna na cure, na njihovo zajedništvo zapravo. Upravo to uspoređujemo, jedan grad Zelinu, jedan grad Veliku Goricu, to su veliki gradovi, dakle potencijal rukometašica daleko veći nego škole u Pušći. Daleko, daleko, znači sam izbor igrača, djece koje su uključene u sam sport, ali evo, moram reći, zahvaljujući roditeljima koji Pušće, to je zapravo jedna jedinstvena generacija koji vode ipak tu djecu u Zaprešić, zahvala i rukometnom klubu koji ipak dobro radi, tako da evo, baš sam sretna, ono, ne znam. Imamo glavne šefice, to su nam rukometašice, dignite ruku, vaš 4, a svi ostali mi pomoćni radnici, dini ruku, koji smo pomogli i odradili, imamo novo otkrivenog golmana Doroteju koja je prekrasno nakon 3 treninga odradila veliki posao i sad nas čeka polu završnica, znači 4 ekipe, Istarska županija, Karlovačka, Zagrebačka i ne znam, još ne znamo ko će biti sljedeći. Tako da nadamo se i dalje uspjehu, malo više treninga, još da samo da nam je do dvorane doći ili tu do terena, bit će nam super. Profesorica Natalija ne pamti da je u 28 godina od kada radi ovaj posao, školska ekipa 5. i 6. razreda ostvarila tako lijep rezultat. U svojoj uskoro rekonstruiranoj školskoj dvorani koju očekuju, moći će kvalitetno trenirati za nastavak igranja. Pobjedi na međužupanijskom natjecanju nisu se nadale. Nismo se nadale, nego smo znale. Da. Da. To znale. Pa lijepo. Sve znamo. Da, mi sve znamo. Moram jednu stvar reći da zahvaljujući samo njima smo otišli na među
školsko natjecanje u Zaprešičkom kraju, jer su njih četiri doslovce me prosile, molile da odemo, a ja sam rekla, cure, četiri vas je, treba nas barem sedam. I evo škvadrica, znači odbojkašice, rukometašice, jednim zajedništvom pomagale rukometašice odbojkašicama na odbojkaškom prvenstvu, odbojkašice rukometašicama i eto, došli smo do jednog prekrasnog, zapravo povijesnog rezultata koje u vašoj generaciji, peti, šesti razredi, nitko, evo ja sam 28 godina ovdje, nije ostvario. Tako da od srca, meni veliko srce, vama čestitam. Bravo. Igraju, da, u ženskom rukometnom klubu Zaprešić. Tako da evo i zahvala zapravo trenerici Višnji koja radi s njima, ne znam koliko ste godina, nismo tri godine, da, jer vidi se tu rad, vidi se stvarno ovoga, onako jedan profesionalizam, tako da evo, da pače ako ima djevojaka još za rukomet, mogu se pridružiti, mislim da je ok da se dobro radi, jer ste vi zadovoljni u klubu. Da. Da. Kaj bi izdvojili, koja tekma, koji susret je bio najteži, di ste možda malo mislili da nećete pobjediti? Prva je utakmica protiv Gorice, velike Gorice. Bila je teža, puno teža utakmica i bilo je fight, baš je bilo pravi rukomet, ono iznenađujuće, ja sam bila oduševljena. Bilo je i ljutnje i veselja i svega i fulanja, baš je dobro bilo zapravo na kraju, onako, evo, jedan šlag na kraju. A nama preostaje čestitati učenicama na rezultatu i zaželjeti uspješan nastavak ovog natjecanja na državnoj razini. U Krapini se održala dodjela priznanja najboljim sportašima i sportašicama s područja Krapinsko-zagorske županije za 2020. i 2021. godinu. Titulom najboljih okitili su se plivački brat i sestra Pavalić te planinski trkač Nikola Špoljar. Plivačko čudo Jana Pavalić najbolja je sportašica Krapinsko-zagorske županije u protekle dvije godine, dok je najbolji sportaš u 2020. bio prvak Hrvatske u klasičnom planinskom trčanju Nikola Špoljar, a u 2021. godini plivač Petar Pavalić. Jako sam sretan što sam to osvojio i mislim da mi je to motivacija za dalje, da nastavim i da budem što bolji. Pa ciljevi su, olimpijada je najveći cilj, a sad kaj bude, bude. Ja se nadam da bude olimpijada. Pa evo, super je trenirati i natjecati se. Jako sam sretan uopće kad je ona izborila tak neke veliko i ja se isto nadam da bude otišla na olimpijadu i da bude napravila neke veliko za hrvatsko plivanje i za Gornju Stubicu i za Krapinsko-zagorsku županiju. Pa evo, meni je ovo zapravo jako velika motivacija za dalje i stvarno veliko kao... Veliki mi je to kao poticaj za dalje da mogu ostvariti još bolje rezultate i veliko hvala za sav moj trud do sada. I stvarno se osjećam super i zahvalna sam svima na ovome. Stvarno mi je super da imam brata pored sebe pošto je jako velika podrška. Znači na svakom natjecanju bio je sa mnom i na europskom juniorskom. I stvarno je super navijao i to mi je dalo još veću motivaciju i ja sam tu stalno za njega, na primjer kad je plivo normu sad za europsko, tako da stvarno mislim da mi je to super i on motivacija. Streljačko društvo Veliko Trgovišće je najbolja ženska ekipa u 2020. i 2021. a najbolja muška ekipa za 2020. je Atletski klub Zabok, te za 2021. Košarkaški klub Zabok. Definitivno odlična sezona, neću reći i za nas nego tekuća, igramo stvarno dobro i evo koliko su nas ozljede potrošile, ipak dečki se skupljaju i pokazali smo izvrsno zajedništvo, izvrsni timski duh i evo dobivamo i čak evo i u ovoj Ligi za prvaka imamo omjer dvije pobjede, dva poraza i eto, što reći, vjerojatno jedna od najboljih, ako ne i najbolja sezona u povijesti kluba.
15 godina u predvoligaškom društvu je stvarno impresivno za jednu takvu malu sredinu i za klub sa skromnim proračunom i definitivno smo našli svoje mjesto pod košarkaškim suncem, a ono što je definitivno je da smo sad apsolutno pobjedili svaki košarkaški klub u Hrvatskoj, uključujući i Cibonu, Zadar, Split i Cedevitu. Krapinsko-zagorski župan kazao je kako mu je veliko zadovoljstvo što su se ove godine dodijelila priznanja, jer svi nagrađeni, osim što su vrhunski sportaši, su i ambasadori Krapinsko-zagorske županije. I bilo je impresivno slušati u kojim smo sve sportovima i u svojim sve kategorijama su naši sportašice i sportaši postigli fenomenalne rezultate i na nacionalnoj, ali i na međunarodnoj razini. I naravno da je to veliko zadovoljstvo za nas i oni su sjajni ambasadori Krapinsko-zagorske županije. Čestitam svima koji se bave sportom. Posebno želim čestitati svim onim entuzijastima koji vode sportske klubove, jer bez njih sigurno ne bi bio moguć opstanak mnogih klubova. Hvala vam na tome, hvala svima koji se bave sportom. Želja mi je da svi mi zajedno kao društvo pomognemo da sport raste, da se razvija, da se što više mladih, djece i svih uključuje u sportske aktivnosti, jer to je jedini ispravan i dobar put za sve. U krajnjem slučaju da ne bi opet izgledali ovako ja i da bi mogli zdravo živjeti, jer sport nije samo zdrav život, sport je i odgoj. Mi brojimo preko 8000 sportaša u našoj županiji. Imamo 9 vrhunskih sportaša kategoriziranih prema pravilniku Hrvatskog olimpijskog odbora. I moram reći da je tu napravljen veliki napredak što se tiče samog sporta s obzirom na vremena koje smo imali. Naravno da moram prije svega čestitati svim sportašima, od onih najmanjih koji su meni najdraži, do onih najvećih i profesionalaca i amatera, pojedinaca, naravno i timskih sportova. Ono što moram reći zapravo je da mi danas nakon skoro 2 godine imamo dodjelu nagrada. Moram se zahvaliti naravno i našem izbornom povjerenstvu koje je izabralo sportaše, jer to nije nimalo lako. Mi imamo jako veliku perspektivu što se tiče mlađih kategorija. Imamo našu Sivec plivačicu koja je prvakinja. I to je jedan, ja mislim da će ona biti kandidat za olimpijske igre u budućnosti. Ako nastavimo ovim načinom rada, vidimo da naši plivači imaju odlične rezultate. Tu se zahvaljam Johnny-u, imamo dobre savataše, imamo puno pojedinačnih sportova koji su dobri. Naravno, evo, mogu nam to pohvaliti svoje nogometaše, košarkaše, ove timske sportove, ja sam ipak u nogometašu duši. Tako da, evo, svima čestitam, bilo su teška vremena, nadam se da će situacija biti bolja. Moram se zahvaliti naravno i Krapinsko-zagorskoj županiji, što je u tim teškim vremenima nije smanjivala proračun. Što više, mi smo 2021. imali 200.000 kuna veći proračun nego 2020. godine. Bez toga sigurno ne bi mogli financirati x stvari. Naravno, Hrvatski olimpijski odbor koji nas prati kroz naše programe, a završit ću zapravo sa zadnjom mislju koja mi je zapravo mi je najžao da mi nismo organizirali 2 godine olimpijadu dječjih vrtića, gdje se skupi 600 djece, 1000 roditelja u mojem klubu, NK Mladost, gdje djeca trče i zabavljaju se, igraju se i nadam se da će doći bolje vremena da možemo to organizirati, jer to mi je ono neki projekt koji mi je drag pri srcu. Evo, to je neki rezime ove 2 godine. Župan je naglasio da osim što financijski podržavaju sportsku zajednicu, županija mnogo ulaže u dvorane i druge objekte kako bi logistički pratili trud i rezultate sportaša, za koje je rekao da su s obzirom na uvjete kao i u većini Hrvatske oni iznad očekivanja. Kao i svake godine, na uskrsni ponedjeljak vozit će se motokros utrke na Pepačevom bregu u Prigorju Brdovečkom. Posjetili smo jedan od treninga ususret utrke kako bi saznali u kakvom je stanju staza te u kakvoj su formi glavne perjanice organizatora sportskog motokluba Savski Marof. Sve je spremno za oktanski spektakl u Prigorju Brdovečkom, gdje će se na uskrsni ponedjeljak voziti utrke prvenstva Hrvatske i Slovenije. Evo, na svu sreću, 18. travnja
je zajednička utrka međunarodnog prvenstva Hrvatske zajedno sa Republikom Slovenijom i očekujemo negdje između 150-160 vozača, tako da je Pepačev breg kao i svi ovi 61 godinu spreman. Vidite i danas da su treninzi aktivni, da smo kao organizatori ozbiljno shvatili to i nadam se da ćemo i uspjeti u organizaciji te utrke. Dakle, Požega otvara utrku, mi smo drugi organizatori 18. travnja. Očekujemo da će biti utrka strašno posjećena jer mi smo blizu granice Slovenije. Slovenci su tradicionalni naši gosti u ovih dugi niz godina, tako da očekujemo između 3-3.500 gledatelja, za što smo u svakom trenutku spremni, jer velim, pripreme su krenule mjesec dana prije, a kako vidite, Pepačev breg i danas spreman za takvu utrku. Mi smo se, kao što sam rekao, tjedan dana, odnosno mjesec dana prije pripremili za ovu utrku. Sinoć je do kasno u noći zaljevana staza. Otvorili smo stazu od 22. do 10. travnja otvorenom za svaki dan za trening i zatvaramo je 10. travnja i od 10. travnja traje zaljevanje i pripreme jer očekujemo veliki broj vozača, tako da će staza biti u idealnom stanju, u što ne sumnjam, jer ovo kako smo se prihvatili posla, nadam se da ćemo i uspješno završiti tu utrku. Nakon što je 5 puta za redom osvajala prvenstvo Hrvatske, 16-godišnje čudo od djeteta Mija Ribić protekle godine uspješno je zakoračila na evropsku i svjetsku motokros scenu, dok je u B Open ligi prvakom Hrvatske postao Tomislav Jakopec. Moram reći iskreno da smo u ove zadnje 3-4 godine sa novim ljudima koji su došli u klub napravili veliki, veliki pomak, što je vidljivo. Dakle, ovdje kad vidite sve te kadrove, kad snimite, vidjet ćete da Pepačev breg ne izgleda onako kako je bio prije 3-4 godine. Tako da je stanje u klubu, rekao bih, na jednom visokom nivou, s tim što je naš klub ponos i Hrvatskog motocikličkog saveza, jer imamo izrazite natjecatelje, imamo našu perjanicu Miju Ribić koja je prošle godine u svjetskom prvenstvu osvojila 25. mjesto i 5. mjesto u Europi sa svojih 16 godina i bitno je tu nas spomenuti da ona vozi motor od 125, a svi ostali voze motore od 250. Tu je i naš Tomec Jakopec koji je osvojio prvo mjesto u Openu u B ligi. Imamo dosta ovih drugih dečki koji izrazite rezultate postižu, tako da smo i postigli ove godine i klubski prvaci smo bili. Dakle, zadovoljni smo. Prva sezona je iza mene, definitivno sam zadovoljna. Prva sezona, rezultati su bili više nego dobri, ali evo sad druga, završila sam sa prvom utrkom svjetskog prvenstva u Mantovi. Iskreno, nisam baš zadovoljna rezultatima, imala sam ambicije za bolju poziciju, ali neke stvari se nisu posložile, nije bio moj dan. I to je to, ali da, svejedno treniram, radim i nadam se najboljem rezultatu. Sve više cura ima koje imaju 15-16 godina i stvarno su jako dobre, tako da to me sigurno motivira da još više radim i na sebi i na svojim treninzima. Pa ovu godinu sam odlučila ostati na 125 zato što smatram da još uvijek nisam iskoristila svu snagu motora i kad bi prešla na jači motor, jednostavno bilo bi mi, još uvijek smatram da je prerano, bilo bi mi teško i na neki način bi možda i nazadovala, ali za sljedeću sezonu svakako ću gledati da pređem na 250. Pa prošla sezona je bila, da, uspješna. Dečki su se dobro vozili, bilo je malo problema, u sredini sezone sam imao ozljedu ramena, tako da sam 3 trke vozio pod bolovima, ali nažalost nema odustajanja, nema predaje, to je motocross, išao se do kraja i na kraju se to ipak isplatilo. Mija Ribić i ove će se sezone u Hrvatskom prvenstvu natjecati s muškarcima u MX2 klasi u kojoj je prošle sezone zauzela 8. mjesto. Pa ne očekujem iskreno previše s obzirom da sam u konkurenciji
muških, tako da daću sve od sebe i vidjet ću gdje sam. Utrka je sa Slovencima, tako da bit će zanimljivije, zato što će nas biti više. Možda će čak biti par dečki koji su moje godište, tako da bit će mi drago svakako stati ima na rampu, ali ono, ne očekujem sad nikakav spektakularan rezultat. A idemo normalno do obraniti naslova, sad budemo vidjeli kako su se dečki pripremili. Domaći klub, domaća staza, publika koja će me bodit, naravno se svemu najboljemu. Pripremam se, a sad tako će pokazati koliko smo spremni na tu stvar. Ja sam, znači, završio sam kao diplomirani inženjer prometa i nakon toga sam išao na 2 godine magistrature. Je, bilo je to teško sve uskladiti, ali da se, normalno, uz nekakvi pravilan raspored, uz dobru volju, da se to sve odraditi. Pa, malo u principu adrenalin, dobro, jednostavno se izbaci neka negativna energija na tom motoru, tako da kad se to sve odvozi, ono, umoran si, miran si, opušten si, bi se rekao. Staza na Pepačevom bregu je u nikad boljem stanju, a vozači su spremni dati sve od sebe, tako da ne sumnjamo da će tradicionalna motocross utrka na uskrsni ponedjeljak biti prava poslastica za ljubitelje adrenalina i oktana. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg Zicera. Do iduće emisije ostanite nam aktivni i pratite i dalje program Televizije Zapad. S novim sportskim temama s vama smo ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav!